Nakon što su 11. travnja prošle godine osvojile prvi trofej u povijesti Kup Ružice Megla Rimac, košarkašice Raguze naslov najbolje ekipe u kupu ove godine pokušat će ponoviti 9. i 10. travnja. Protivnik u polufinalu je ekipa Trešnjevke. Pa evo da, juče smo bili na izvlačenju parova kupa koje će se održavati u Požegi i mogu reći da smo zadovoljni sa rezultatima iz razloga što zaista će kup biti neizvjestan, bit će odlične utakmice i ja vjerujem da ćemo mi uspjeti odbraniti naslov i taj kup zadržati, odnosno taj pehar zadržati još malo u Gospinom polju. Majstorović ističe kako je uz Raguzu domaćin glavni favorit za naslov. Pa s obzirom da se igra u Požegi, nekako možemo reći neko mišljenje da je vjerovatno Požega jedan od favorita jer je na svom domaćem terenu, mada to ne mora biti pravilo, mi smo bili dva puta domaćini pa nismo isto uspjeli napraviti. Nešto manje je od mjesec dana do završnice kupa, međutim do toga Raguzu očekuju tri prvenstvene utakmice. Sad dočekujemo ekipu Osijeka, idući vikend dočekujemo ekipu Broda i zadnje kolo nekako odlučujuće idemo u goste ekipi Medveščaka i to je sad neki prioritet. U sklopu toga ćemo naravno već raditi pripreme za kup i za prvu tu utakmicu protiv ekipe Trešnjevke koja nas očekuje 9.4. Raguza i Trešnjevka igraće za ulazak u finale 9. travnja od 16 sati, dok će iza njih na parket istrčati ekipe Medveščaka i Požege.